Ovdje imamo četvrto pitanje. Kaže se, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalamu alaikum. Imam pitanje u vezi podjele nasljedstva svojoj djeci koliko kome pripada. Imamo dva sina i jednu kćerku. Dobijaju li sve troje podjednako ili pripada kćerki manje? Ovdje imamo, znači, pitanje vezano je za nasljedno pravo. Ako mejit preseli i ostavi iza sebe dva sina i jednu kćerku, kako je spomenuto u pitanju. Ovdje se imetak dijeli po principu li zekeri mislu hazirun sejin, da muškom djetetu pripada koliko dvijema ženskim. Znači, dobiva muškarac duplo više nego žensko dijete. Pa ako bismo kazali da ima imovina, ona se dijeli na pet dijelova u ovom slučaju. Na pet dijelova se podijeli, jedan dio pripada ženskom djetetu, a muškom po dva dijela. Svakom u njih po dva, to je četiri, i ženskom djetetu jedno pet. Kada bismo kazali da ima, da je nasljedstvo 100.000 eura, ostavio je samo keš, na primjer. Ženskom djetetu pripalo 20.000, muškom jednom 40 i drugom 40. I to je 100.000. Međutim, nije ispravno ovo pitanje samo na ovakav način liječiti. Na ovakav način, znači da se samo kaže, jeli, imam to i to, nego treba, ovo pitanje treba, znači, kontaktirati nekoga ko se bavi, znači, podjelom nasljedstva, i treba predstaviti situaciju onakvom kakva jeste, u istinu, i da se objasni sve, možda tu ima još neko od nasljednika, i tek onda nakon toga dijeliti. Da to ne bi bilo ovako pitanje postavljeno preko interneta i uzeti odgovor, a možda tu ima još neko ko zaslužuje nešto u tom nasljedstvu, tim prije što ovdje u pitanju se kaže imamo dva sina. Šta znači imamo? Ako je žena živa i za muža ostale imaju djecu, njoj pripada osmina. Znači, šta znači to kako dijeliti? Znači, imovina se ne dijeli na ovakav način, nego treba kontaktirati nekoga ko se bavi time, pa to podijeliti tako da uzvišeni Allah azza wa dželle bude zadovoljan tom podjelom.